15-ak dana građani Zagreba, građani Hrvatske rekli su dosta je odmah na izbore. Nakon toga smo u Saboru raspravljali, ali su se HDZ-ovci grčevito rukama i nogama borili za to da se ne ode na izbore, a evo danas smo napokon saznali. Na izbore ćemo prije europskih izbora. Pritome Plenković niti danas nije bio u stanju jasno odgovoriti na pitanje kada će biti raspuštanje Sabora, ali to na njegovu dušu. Ono što je bitno, prosvjed kojeg smo organizirali zajedno s građanima Republike Hrvatske donio je prvi korak, a to je da ćemo na izbore ići i da ćemo na te izbore ići što prije. Međutim, drugi korak, taj korak mogu donijeti samo građani. A to je ono dosta je. Dosta je korupcije, dosta je laži, dosta je raznih turudića, dosta je nesposobnosti, dosta je HDZ-a. I to je jedino što Hrvatsku može spasiti. Ova zemlja zaslužuje bolje. Hrvatska zaslužuje bolje. I to će dobiti nakon izbora. Bili oni krajem da su se u HDZ-u uplašili građana i da su shvatili poruku da se izbori moraju dogoditi, da građani to traže, da su građani bijesni, da građani očekuju promjene i do njih će doći. Dobro, ako vi ste zadovoljni sa ovim raspletom cijele situacije? Da se razumijemo. Naravno da ne mogu biti zadovoljan kada znam da će HDZ još jedan jedini dan provesti na vlasti. Ali ono prvo što smo tražili od te poruke da moramo ići odmah na izbore, to se realizira. Hrvatska zaslužuje bolje, a na nama je da zajedno sa građanima ove zemlje to i osiguramo.